Dame i gospodo, stanje u hrvatskom zdravstvu jest samo preslika općeg stanja u hrvatskom društvu, a to stanje ima zajednički nazivnik, nered, pogodovanje uskim skupinama i zlouporabe. Ali da ne bude zabune, naši liječnici, naše medicinske sestre, kompletno medicinsko osoblje u velikoj većini radi izvrstan posao. Radi, trudi se i žrtvuje se. Ali kao i u drugim segmentima, društveni problem je u načinu vođenja, netransparentnosti te općem neredu zbog nepoštivanja zakona od same vlade. Svi mi koji nismo dio političkog establishmenta imamo iskustva sa ovim zdravstvom. Naručite se za magnetsku rezonanciju, naručite se u bolnicu kod dermatologa. Ovo govorim i za vrijeme prije pandemije. Pa ćete vidjeti kada ćete dobiti termin. Građani mi pričaju da je to nekada 12 ili 16 mjeseci itd. Svi znamo kad je riječ o malignim bolestima da je brzina dijagnostike ključ izlječivosti ili smrtnosti. Tko je odgovoran za ovo stanje? Bilo bi naivno misliti da zdravstvom upravlja ministar Beroš. Zdravstvom upravljaju političke kaste, netransparentno kao što i hrvatskim društvom upravljaju privilegirana djeca komunizma. A vlada samo formalizira te odluke. Te skupine svojim odlukama namjerno uništavaju redovne institucije kako bi poticali primjerice privatne poslove samih dužnosnika u zdravstvu. Imamo primjer Instituta za tumore u Zagrebu. Ta klinika je već skoro 2 godine bez predstojnika, a vodi je vršitelj dužnosti koji usput ima i svoju privatnu ordinaciju. Kako je moguće da je netko privremeni ravnatelj 2 godine? To je isključivo moguće ukoliko želite tu instituciju uništavati. Koja je logika postaviti za predsjednika Upravnog vijeća KBC-a Split Jugoslava Bagatina u dobi od 72 godine? Je li bivši ravnatelj Vinogradske bolnice Mario Zovak svojim sinu pogodovao te mu protupravno promijenio ugovor i ukinuo mu obveze koje imaju svi drugi specijalizanti u Hrvatskoj? Ovo su pitanja na koje nemamo odgovore. Ova pitanja postavljam ja kao saborska zastupnica, ali ta pitanja si postavljaju i svi drugi hrvatski građani. Hrvatski građani imaju pravo na te odgovore jer oni financiraju taj HZZO, oni financiraju tu vladu koja upravlja s tim zdravstvenim sustavom. Vaš model upravljanja zdravstvom je isti kao i vaš model upravljanja Hrvatskom. Skrivanje istine, potkupljivanje medija kako ne bi pisali o toj istini, te kontrola pravosudnog sustava tako da vas se ne procesuira zbog koruptivnog načina upravljanja sustavom. Osim što ga zlouporabama vodite, način na koji upravljate sustavom je bizaran. Bolnice nam se raspadaju, a ravnatelji tih istih bolnica, kao da je sve u najboljem redu, imenuju se dodatno u upravna vijeća drugih bolnica. Očigledno imaju viška slobodnog vremena. Model je jasan, uska šačica odabranih mora imati sve pod kontrolom i javnost naravno ne smije znati stvarno stanje. Kvaliteta, znanje i moral ne postoje u rječniku ove vlade. Ministra Beroša su po nalogu premijera Plenkovića mediji glorificirali do neukusnih sjeverno-korejskih razmjera. U trenutku kada je Beroš, koji je ipak nov u toj vašoj politici pa još ima i iskrenosti, kada je rekao istinu koja je slučajno dospjela u javnost, on na jednom postaje sumnjiv, korumpiran i zločest. Beroš je, podsjetimo, rekao da je prijedlog reformi dao Plenkoviću, ali on te reforme drži u ladici. Zbog te izjave Beroš je postao glavni krivac, a po nalogu frakcije broj 1, to jest Plenkovićevog HDZ-a, frakcija broj 2 iste organizacije, Grbinove SDP, pokreće Berošev opoziv. Ništa se ne bi promijenilo da umjesto Vilija Beroša u ovakvim okolnostima bilo koja druga osoba bude ministar. U Hrvatskoj mora profunkcionirati pravni poredak u kojemu nema onih za koje zakoni ne vrijede ili im se prilagođavaju. Dame i gospodo, dokle god nepotizam i korupcija budu politika vlade, a pravosuđe po nalogu politike ne bude djelovalo, a mediji kojima politika daje novce poreznih obveznika ne budu radili za javnost, već za korumpirane strukture, neće biti promjena. Hrvatski građani moraju koristiti sve demokratske metode, u to uključujem i javne prosvjede, i izboriti se za vladavinu prava, jer je evidentno da oni koji su plaćeni da provode zakone, oni ih sami krše. Elementarno pravo hrvatskih građana jest da budu jednaki pred zakonom, a ne da Hrvatska bude samoposluga za danas u Hrvatskoj vladajuću djecu komunizma. Glasovat ću za opoziv jer svaki dan ove vlade je izgubljen dan za Hrvatsku.
Danas ću govoriti o novom udaru, tihom udaru koji još nije zamijećen u javnosti na džep roditelja koji imaju djecu učenike. Naime, 28. svibnja izdan je novi dokument Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo koji se zove Mogućnost izvođenja izvanučioničke nastave vezano uz pandemiju COVID-19, odnosno kako i pod kojim uvjetima voditi djecu na maturalce. A taj dokument kaže nešto vrlo zanimljivo. Dakle, postoje određeni kriteriji da bi se moglo ići na višednevna putovanja. Među ostalim, to su i ovi kriteriji koji su takvi za COVID putovnice. Dakle, oni koji su preboljeli ili oni koji su cijepljeni ili oni koji su testirani su oni koji mogu pristupiti takvim putovanjima. A sada dolazi zanimljiv dio. Navedeni dokument kaže da će možebitne troškove, nema možebitnih, postoje samo troškovi, organizacije testiranja snositi turistička agencija. I sada ide u zagradi. Obuhvatiti cijenom putovanja. Dakle, jesu li roditelji postali turističke agencije? Koliko mi je poznato, nisu. Znači, navedeno može značiti samo jedno. Narasti će cijena putovanja za onoliko koliko koštaju troškovi testiranja. Ili da prevedemo, ako želite da vam dijete putuje, vi roditelji morat ćete platiti testiranje za svoju djecu. A dokument vam to nije htio eksplicitno reći, nego se vadi na turističku agenciju koja pak sugerira da njezini troškovi slobodno narastu. Pa doista, nakon toga što roditelji nisu mogli dobiti povrat novca koji su uplatili za maturalna putovanja koja su bila odgođena zbog pandemije, sada im se na teret stavlja troškovi testiranja da bi njihova djeca mogla prisustvovati istim tim putovanjima za koje onako mnogi već jedva skucaju novce. Je li to diskriminacija po socijalnoj osnovi? Odakle pravo uvoditi takve kriterije? Druga diskriminacija koja se u ovom dokumentu događa je diskriminacija profesora, odnosno učitelja koji vode djecu na putovanja, koja kaže da prednost u sudjelovanju u izvanučioničkoj nastavi, kada je to moguće, trebaju imati cijepljeni učitelji ili učitelji koji su preboljeli COVID. Odakle pravo na ovakvu diskriminaciju? Ne navode se oni koji su testirali. Dakle, ako ste se cijepili, odjednom imate pravo na određene društvene privilegije. Hoće li se ovo isto tako primijeniti na sve ostale aspekte života? Ako neće, odakle pravo da se ovakva diskriminacija uvodi u vođenje učenika na višednevna putovanja? Također, pazite, zavrzlame dalje. Za COVID putovnice dovoljna je barem za određeni broj dana jedna doza cjepiva da biste se s njima mogli slobodno kretati izvan Hrvatske u budućnosti ili ući u Hrvatsku. No ako ste primjerice obični profesor, a ne željeni turist, ukoliko ste se cijepili samo jednom dozom cjepiva, ipak se morate testirati prije nego što možete putovati s učenicima po Hrvatskoj. Jesu li u pitanju dvostruki kriteriji, diskriminacija ili samo već poslovična šlampavost i nedostatak sustavnog razmišljanja? Dame i gospodo, dokle? I zadnje što želim reći je, kada smo već išli s revidiranjem epidemioloških mjera, da je potrebno revidirati i epidemiološke mjere tamo gdje je ljudima najvažnije. Za posjete bolnicama ili ustanoviti jasne epidemiološke kriterije kada će oni opet biti mogući. Ljudi koji su bolesni, koji su ranjeni, vape za svojim najbližima. Može li za njih, za posjetitelje, na primjer, vrijediti takva COVID putovnica? Potrebni su zbog raznih i čestih žalbi građana koje nam se javljaju, jasni kanali koji će informirati članove obitelji o zdravstvenom stanju hospitaliziranog pojedinca. Građani se uporno tuže da ne mogu doći do svojih najbližih, niti su u stanju dobiti informaciju kakvo je njihovo zdravstveno stanje. Kada će se uspostaviti jasni kanali, a ne da se 50 puta zivka bolnicu opterećuje i medicinske sestre i doktore, da građani znaju kako dobiti informaciju svojim najbližima. Kada će se uspostaviti epidemiološki kriteriji da građani konačno znaju kada mogu i pod kojim uvjetima posjetiti svoje najbliže? Djelovali smo
na nekim mjestima, na drugima kao putovanjima djece smo uveli diskriminaciju, a trećima, najvažnijima posjetima bolnicama smo potpuno propustili pogledati novu epidemiološku situaciju.